Sve afere i sramotu, pa tako i ovu HEP-u, uvijek je donosio upravljački kadar. Zato je dovoljno je samo pogledati ko je sve u zadnjih 15 godina bio član uprave HEP-a ili direktor najvrijednijeg dijela HEP proizvodnje. Ili su u zatvoru, ili su u sukobu interesa, ili su nestručni, ili su jako brzo smijenjeni. E, idemo malo pregledati ta imena. Ivan Mravak optužen. Leo Begović doveden izvan tvrtke, nije izdržao nijedan cijeli mandat. Zlatko Kuračević, Čačićev prijatelj, doveden izvana, nikakvo iskustvo osim što je vodio tvrtku Lepa iz Lepoglave koja je propala. Tomislav Šerić, Vrdoljakov čovjek, doveden izvana, bez iskustva osim vođenja pizzerije. Perica Jukić, jedini ponika u HEP-u, valjda zato nije izdržao nijedan cijeli mandat. Frane Barbarić, doveo ga Ivan Mravak iz banke prije 15 godina, nema veze sa strukom, upravo ispisuje svoju povijest. Idemo još malo dalje. Željko Kljaković Gašpić, član uprave za proizvodnju, došao kao referent zaštite i Petar Čubelić, također nije imao veze sa strukom, optuženi. Isto u dilu s Ivanom Mravkom. Ante Despo, član uprave za proizvodnju, optužen za mito. Željko Dorić, direktor HEP proizvodnje za vrijeme zapošljavanja najpoznatijeg hrvatskog uhljeba Buljubašića, sudionik u aferi o dodjeljivanju stanova. Rodoljub Lalić u sukobu interesa, član uprave za razvoj investicije, suvlasnik tvrtke Projekt Biro Split koja je imala sklopljene poslove s HEP-om. Ante Čurković, čuveni kralj vjetra, sukob interesa u aferi oko navodnog pogodovanja pri izgradnji vjetroelektrane. Nikola Rukavina, nestručan, doveden iz T-Mobile-a, bez ikakvog iskustva u elektroenergetici, ni manje ni više nego za člana uprave, poslije direktor HEP proizvodnje, pa opet član uprave i trenutno optuženička klupa. I sada bismo ovako danima mogli nabrati loše reference HEP-ovog menadžerskog kadra. Još bi jednom rekao, sve afere i sramotu HEP-u uvijek je donosio stranački postavljen kadar. I sada dolazimo otprilike do biti koje je Katarina rekla. Dakle, već smo ovih desetak dana čuli milijun puta šta je posredi i ko je sve kriv i ko bi sve trebao otići. Međutim, bit cijele priče je da ukoliko se smijene neki Barbarić, pa čak i neki Plenković, doći će drugi Barbarić i Plenković i tako već 30 godina gledamo, vidite po ovim imenima u HEP-u, uvijek dođe novi. Dakle, problem je sistemski. Problem je da ne samo HDZ, nego i sve ostale vlasti u Hrvatskoj zadnjih 30 godina, kada god su došle, onda su isključivo u javnom sektoru kadrovirale po stranačkoj podobnosti, naguravale svoj kadar, dovedu ga, promijeni se vlast, taj kadar ostane, taj balast se povećava na račun sve manje struke. Efikasnije upravljanje i poslovanje uslijedit će tek onda kada se promijeni taj sistem djelovanja u kojemu osnovni motiv neće biti osobna i stranačka korist vođena mirisom kapitala i moći, već će se upravljački kadar birati na osnovu dokazane stručnosti rastojećem dnevno-političkih interesa. Stoga je od presudne važne depolitizirati i demokratizirati proces zapošljavanja rukovodećih kadrova kroz transparentne javne natječaje kojima bi se došlo do stručnih, a ne politički podobnih uprava. Ovaj zaključak nije ništa nepoznato niti novo. Štoviše, već godinama postoje uredbe kojima se određuje način odabira članova nadzornih odbora i uprava u pravnim osobama od posebnog interesa za RH. Međutim, ako se ti natječaji deklariraju kao javni, oni su nedemokratski, netransparentni, jer u odlučivanju o kandidatima se odlučuje u krugu ministarstva i vlade, što zapravo znači da o izboru kandidata odlučuju isključivo predstavnici vladajućih stranaka. Stoga takvi javni natječaji ne donose bolje i stručne kadrove u javna poduzeća i službe, već predstavljaju samo zamagljivanje očiju javnosti, odnosno nastavak vladavine podobnosti umjesto stručnosti. Prijedlog Radničke fronte je depolitizacija u obliku transparentnih javnih natječaja za sve upravljačke funkcije,
Pokušat ćemo već na jesen potaknuti pravno, odnosno zakonsko rješenje. Ovim danom pokrećemo inicijativu kojom će se definirati ta obaveza transparentnih javnih natječaja. Ti javni natječaji morat će biti zaista javni na način da na njih javnost može i utjecati. Prijave svih kandidata trebaju biti javno dostupne. Ugovori o radu izabranih osoba, plaće, bonus i ostale pripadajuće nagrade trebaju biti javno dostupne. A demokratizacija odabira članova povjerenstva koji će birati te ljude mora biti takva da u tom povjerenstvu imaju pravo sudjelovati sve zainteresirane skupine poput lokalne zajednice, akademske zajednice, odgovarajućih stručnih udruga, udruga potrošača, predstavnika radnika, javnih i državnih službi, oporbenih stranaka. Povjerenstvo neće smjeti biti pod većinskim utjecajem vladajuće opcije. Radnička fronta ovom prilikom poziva sve stranke, ali i sve ljude dobre volje da nam se pridruže u ovoj inicijativi te pomognu izraditi i vladajućima nametnuti prihvaćanje ovih pravila. Uvjereni smo da bi ona dovela do kvalitetnog zaokreta i preporoda u načinu upravljanja javnim poduzećima i drugim dijelovima javnog sektora, a to je preduvjet da se prestanu događati ovakve afere i dobar put za rješavanje dijela korupcije u Hrvatskoj. Mnoge političke stranke u predizborno vrijeme obećavaju obračun s korupcijom te depolitizaciju upravljanja u javnom sektoru, no one koje se dočepaju vlasti uvijek su sve svoje snage usmjeravale da bi radile upravo suprotno, hrpimice bi u sve pore javnog sektora uguravale svoje stranačke podobne kadrove. Sada političari i stranke svojim sudjelovanjem imaju priliku u praksi pokazati svoju vjerodostojnost umjesto deklarativnih predizbornih obećanja s figom u džepu.